tri ili četiri gradske četvrti koje imaju najviše problema. Radi se o Sesvetama, Dubravi, Stenjevcu i Novi Zagreb Zapad. Po novom popisu stanovništva to su četvrti koje ili nisu izgubili puno stanovnika, a na primjer gradska četvrt Novi Zagreb Zapad je dobila novih 6000 stanovnika, Stenjevec oko 3000. Tih 10 godina, dakle, je zapravo naraslo stanovništvo doseljavanjem i izgradnje novih zgrada, nisu izgrađeni, dakle, novi vrtići. Treba reći da i u tim gradskim četvrtima, kao što su Sesvete, Stenjevec i Dubrava, dolaze najviše roditelja iz mjere roditelj-odgojitelj i smatramo da će posebno, dakle, biti problema u tim gradskim četvrtima. Gradonačelnik Zagreba je rekao da je donio neke mjere što se tiče zagrebačkih vrtića. Uvode se takozvani, dakle, model trećeg odgojitelja. Mi smo razgovarali sa sindikatom odgojitelja u predškolskom odgoju i obrazovanju. Oni su nam rekli da to nije nikakav mjera koji će uspješiti njihov rad s obzirom da te treći odgojitelji ne mogu biti sami sa djecom. To kao da u principu rješavate probleme nedostatak učitelja zapošljavanjem asistenata u nastavi i smatramo da to nije dobro. S druge strane, imamo jedno političko kadroviranje u zagrebačkim vrtićima. Jučer je gospodin gradonačelnik govorio o školskim odborima u školama. Po sadašnjem zakonu, upravnim vijećem vrtića stoluje tri političara i dva predstavnika te ustanove, to znači da politika u upravnim vijećnim vrtićima ima većinu. S obzirom da ide natječaj za izbor ravnatelja u nekim zagrebačkim vrtićima, moramo reći da ćemo pomno pratiti tko će biti izabran za ravnatelja i da li će kriterij za izbor ravnatelja biti politika, a ne struka. Dakle, ponavljam, dakle, u upravnim vijećima vrtića većinu ima politika, odnosno lokalna samouprava, dok je u školskim odborima otprilike jednako omjer struke, odnosno politike. Također bi se osvrnuo na školske odbore u školama, u zagrebačkim školama, s obzirom da je vladajuća većina po zakonu instalirala tamo svoje ljude, dakle jedan iz gradske četvrti, drugi putem javnog natječaja, s obzirom da nam u ponedjeljak slijedi testiranje djece. Iako je to nacionalna mjera, smatramo da bi se školski odbori javno trebali odrediti po toj mjeri, s obzirom da su škole u Zagrebu u poluraspadnutom stanju i da oni imaju utjecaj i da oni zapravo kreiraju politiku školstva u svojim institucijama i da se jasno odrede školski odbori da li su oni za testiranje djece, s obzirom da se od roditelja traže na početku školske godine plaćanje fotokopiranja, plaćanje WC papira, plaćanje sapuna, da li me oni kao školski odbori misle da je taj izdatak dobar ili se taj novac treba usmjeriti u druge svrhe. Evo, hvala.